ozbiljnim, a opet ozbiljnim, ne preozbiljnim, zato što naprosto situacija nije izvanredna, ne blizu tome, a ozbiljnim zato što o njihovom rješavanju ovisi hoće li odnosi u budućnosti, a budućnost počinje jutros, biti onakvi kakvi mogu biti. Dakle, normalni, civilizirani, u interesu, govorim prije svega, u interesu svoje zemlje i zemlje koje predstavljam, to je Hrvatska, a interes Hrvatske, kako ga vidim, kako ga vidim, uvjeren sam velika većina ljudi u našoj zemlji, da Bosna i Hercegovina bude prostor stabilnosti, članica Europske unije u jednom razumnom roku, a koliko će taj rok trajati, to ovisi prvenstveno od Bosne i Hercegovine. Da se sad ne bi ponavljao sa nizom fraza koje su omiljene po štapalice svih govornika u ovakvim prigodama, davao posebnu podršku neovisnosti, jedinstvenosti i cjelovitosti Bosne i Hercegovine, kao da je neka opasnost prijeti iz Hrvatske, ne prijetio je, što se mene tiče nije nikad ne prijetio. Ja ću tu u principu stati, dati ću riječ, stupit ću riječ gospodinu Bećiroviću u svom poznaniku niz godina